15. ožujka 1991. Vijeće nacionalne sigurnosti pod predsjedavanjem predsjednika dr. Franje Tuđmana donijelo odluku o ustroju narodne zaštite Republike Hrvatske. Učinjeno je to jer je postojeća teritorijalna obrana bila razoružana. Prvi zapovjednik Osijeku bio je Božidar Riba koji je odmah, prisjeća se, objavio poziv građanima na uključenje. U roku nekoliko dana prijavilo se više od 9000 građana. Po mjesnim zajednicama bilo je negdje oko 6500, po ustanovama, ustanovama, institucijama preko 2000, sa fakulteta je bilo oko 800 studenata i profesora. Pripadnici naoružanih odreda narodne zaštite imali su zadaću planiranja kopanja rovova na prvoj crti bojišnice. Također gradili su i skloništa i bunkere. Iskopali smo 68000 metara rovova, iskopali smo i uredili 260 bunkera i 12 skloništa. Osim toga, pripadnici naoružanih odreda narodne zaštite su davali vanjsku stražu prostora gdje su bile smještene jedinice, utemeljene jedinice Hrvatske vojske. Velik broj pripadnika narodne zaštite prešao u postrojbe Hrvatske vojske, njih gotovo 4000 koji su nakon obuke po mjesnim zajednicama ušli u sastav ili 3. gardijske brigade Osječke 106. 130. i 2. Na području bivše općine Osijek smrtno je stradalo 17 pripadnika naoružanih odreda narodne zaštite, 49 ih je ranjeno, a dvoje se još uvijek vode kao nestali.